se na hrvanje. Neven i Nenad Žugaj. Vrlo su dobri hrvatski hrvači. I od njih dvojice Neven je osvojio 3. mjesto na prvenstvu Europe u Bugarskoj pred otprilike 2 tjedna. U njihovom domu bio je kolega Boris Mutić. Ugodno je doći u kuću okruženu brižno uzgajanim cvijećem. Isto tako lijepo je zaviriti u 2 uredne sobe na 1. katu obiteljske kuće u Brezovici kraj Zagreba. Zidovi i police pune medalja i priznanja sa domaćih i međunarodnih natjecanja. I u ovoj se kući nekad gledao onaj poznati kviz. Zaboravio sam kako se zove, ali sjećate se. Ja sam Neven Žugaj, osvojio sam brončanu medalju na Europskom prvenstvu u Bugarskoj. Ja sam Neven Žugaj i osvojio sam brončanu medalju na Europskom prvenstvu u Bugarskoj. Ja sam Neven Žugaj i osvojio sam brončanu medalju na Europskom prvenstvu u Bugarskoj. Zaista je teško prepoznati Nevena Žugaja. Jedina koja nam može pomoći je mama. Mama prepoznaje svoje sinove. Ko je Neven konačno? Pa evo, ovo je konačno Neven Žugaj, mogu reći, mislim, prepoznajem ih od prvog dana dok su bili bebači mali. Jesu dobri dečki? Odlični. 2 blizanca, sjajni momci, 22 su im godine, odlični studenti 4. godine Kineziološkog fakulteta u Zagrebu. Vjerojatno će jednog dana dobiti i neku sportsku stipendiju, jer ovaj stari auto uskoro će se raspasti. Kao i svi klinci, počeli su igrati nogomet, ali brzo su odlučili pokucati na neka druga vrata. Svaki drugi dan, osim rvačkog treninga, dižu utege. Dnevno po 15 tona svaki. Dakle, zajedno bi u jednom danu 30 puta digli onaj svoj stari auto. Klub Hrvatski dragovoljac ima više od 70 članova, djece i seniora. Njihov trener, Darko Rogalo, ponosan je na tu svoju djecu, posebno na braću Žugaj. U svemu su uzor mladima. Evo, ovako su Neven i Nenad počeli prije 12 godina, javili su se izbornu nastavu hrvanja. Prvo smo imali 2 sata slobodne aktivnosti, a da bi poslije preraslo u 4 sata. Počeli su, kažem, u 5. razredu. Čak i na prvom natjecanju koje je bilo županijsko nisu ni uzeli medalju, da bi kasnije, kažem, evo ga, došli do prve hrvatske medalje. Uskoro će da pripreme u Bjelorusiji. Tamo će biti puno sparing partnera iz više zemalja, a to je najvažnije za dobre rezultate. Jeste se volili danas na treningu? Nisam. Niste? Ne. Dobro, poslije takvog treninga, što sve možete pojesti? I da li smijete sve jesti? Pa možemo puno pojesti, ne. Najviše volimo palačinke, poslije ne. Palačinke? Meso baš, meso prije treninga, poslije baš nam ne paše, ali osim kod skidanja kila, naravno, onda se ne smije baš pazimo na prehranu. A da li često morate skidati kile? Zbog čega? Zbog kategorije, naravno, konkurencije? Da, ja ne skidam baš toliko puno jer sam kategorija iznad. On više skida, 6 do 7 kila on skida. Dobro, kad se nađete na treningu, vas dvojica, 2 brata, blizanca, da li se ponekad razljutite jedan od drugog pa moraš dobiti jednostavno borbu? Pa često, skoro, pa svaki trening, ne? Skoro pa svaki trening, uvijek postoji taj
ko je bolji, ne. Tako da uvijek je to skoro fight. Na rubu incidenta. Na rubu incidenta? Pa on. Ne baš svaki trening, ali tjedno bar jedno. A poslije se pomiriti? Da, pa poslije, pa to je trening, ne. Na strunjači smo protivnici, poslije je sve normalno. Još dugo sam razgovarao sa Nevenom i sa Nenadom. Skromni, zanimljivi, ovog ljeta će na mediteranske igre u Španjolsku, sanjaju igre u Pekingu. Kad završe studij, Neven će se posvetiti trenerskom radu, a Nenad će specijalizirati fitness. Prava idila i sreće i zadovoljstva u obiteljskoj kući Žugaj, kao u bajici.